Na poznatoj splitskoj plaži Trstenik nastanila se jedna pačja obitelj. Ubrzo nakon toga dogodio se incident. Naime, dvoje djece je kamenjem usmrtilo tri pačića dok su roditelji to sve gledali. Nakon toga priča o pačićima s Trstenika dobija svoj nastavak, sudsku tužbu, ali i sretan kraj. Ovo je potok Trstenik. On se sa Trstenika slijeva ravno u naše more. Tu je prije mjesec dana svoje stanište pronašla jedna posebno mala obitelj. Mama Patkica i 11 pačića. Oni su danas još uvijek tu, no nažalost fale im tri člana. Djeca su, ako je vjerovati pričama prolaznika, kamenovala tri pačića i oni su danas mrtvi. Nažalost, njih ne možemo vratiti, ali sljedećih mjesec dana, koliko je potrebno ovoj preslatkoj obitelji da tu ojača i ode dalje, molimo da budete prema njima dobri, da ih ne hranite i čuvate. To je naša, znači, divlja patka koja je izabrala Trstenik kao idealno područje za donijeti svoje pačiće na svijet. Znači, to su patka i pata koji su se neko vrijeme tu već motali i poprilično kasno su odlučili donijeti te pačiće tu. Znači, da vjerojatno nisu mogli naći bolju lokaciju, iako lokacija sama po sebi nije njima loša. Znači, oni u potočiću imaju sve što im treba što se tiče ishrane mladih. Pačići su tu negdje već možda čak i priko dva tjedna. Znači, jedno mjesec dana bi im trebalo omogućiti da oni taj cijeli svoj razvoj ciklus obave do kraja i čim oni opernate i budu spremni za let, oni će napustiti područje. Jer to su patke koje su u biti premještane, idu kako ono za hranu, u biti prate hranu, nisu selice, one su naše stanarice, ali zovu ih iskitnice, zato što se tako znaju premještati. Desetak dana ova je simpatična obitelj bila glavni fotomodel za prolaznike i kupače, domaće i strance. Poučeni strašnim činom usmrćivanja tri pačića, građani su se spontano organizirali u dežurstva na mostu kako bi ih obranili od sličnih mogućih napada. Splićani su pokazali neočekivanu solidarnost. Uživam radeći to što radim jer me stvarno očaravaju, pogotovo mama, i način na koji ona brine o svojim mladima. A s druge strane, vrlo je važno da neko ko sve to skupa razumije i voli bude tu, jer postoje neki koji nemaju takav odnos prema životinjama pa ih treba zaštititi. To znači da se mora upozoriti nekoga da ne baca spizu, a pokušavamo u međuvremenu senzibilizirati ovako građane koji prolaze, i ne samo za to što su patke ovdje, jer ovo je ipak jedan incident, ali imamo masu problema, počeši od galebova koji padaju s krova do vrana, polovljenih krila u parkovima paunova, na gripama. Možda će se nekome učiniti kako usmrćivanje pačića kamenjem sa strane malodobnog djeteta i nije neka prevelika stvar. Da se radi o dječjoj igri, psini. No to ne misli SDP-ovac Damir Barbir. On je podnio i kaznenu prijavu protiv nepoznatog počinitelja zbog ubijanja pačića na Trsteniku. To je neki prvi korak. U biti cilj toga je neka generalna prevencija. Pošto te, nažalost, ubijene pačiće ne možemo spasiti u ovom trenutku, ajmo utjecati na svijest pojedinaca ovoj temi i ajmo raditi generalnu prevenciju prema budućim mogućim takvim dijelima, pa ajmo ispriječiti na ovaj ili na onaj način. Ova priča ima dva aspekta, ima moralni aspekt, ima pravni aspekt. Što se tiče pravnog aspekta, mi smo podnijeli kaznenu prijavu protiv nepoznatog počinitelja. Stoga sad je na tijelima da naprave sve istražne radnje i istraže sve činjenice i okolnosti u tom slučaju. Kaznenim zakonom je propisana kazna od 1 godine zatvora za one koji usmrte životinju bez opravdanog razloga, zlostavljaju ih ili nanose teške boli. Iz gradskog odjela za komunalno redarstvo Damir Babić poručuje kako bi ih ipak trebalo dislocirati, jer ovo za jedan grad nije normalno. Njegova izjava sama po sebi meni je dosta opasna, međutim još opasnije je što je to riječ o predstavniku kojeg su birali ljudi iz vladajuće većine. Pa mogli bi njega nekako poistovjetiti sa većinom grada Splita, to ja nikako ne želim jer ne smatram da su ljudi takvi. Apsolutno, ako jedan London može to izvesti, ako jedan Washington to može izvesti, imaju i ceste za divlje životinje i gaje to, jer to je bogatstvo prirode, jedna sinergija čovječanstva i prirode, nekako nečemu čemu trebamo težiti, nekoj toleranciji i suživotu generalno. Ako oni mogu, a mi ne možemo, ajmo se pitati gdje su oni, a gdje smo mi. Do montaže ovoga priloga, međutim, cijela je priča dobila drugačiji, sretan kraj. Naime, u subotu se majka patka udaljila sama na nekoliko sati. Za vrijeme dežurstva svi su se pribojavali da se neće vratiti, no kad se vratila zajedno s pačićima, krenula na dug put do rijeke Žrnovnice. Plivali su punih 12 sati do novoga doma, do mira i čiste prirode. Da bi priča bila još bolja, vratio se od nekud i tata patak. Prvo na Trstenik, gdje ih nije našao, a onda je prema samo njima znanim nagonima shvatio da su u Žrnovnici gdje
gdje im se uskoro i pridružio. Tamo će im svakako biti mirnije i ljepše, a vjerujemo i bez huligana koji kamenjem ubijaju životinje.